je to tu stavio? Otkad je to moja dnevna soba svlačionica? Bok, ne? Baš sam mislila da mi dan ne može biti gori, ali sam se očito prevarila. Ambar, takve komentare sačuvaj za svoje prijateljice. Sad ne mogu biti na miru ni sa svojim prijateljicama jer me ta mala odlučila posvuda slijediti. Ne shvaćam kako dopuštaš da netko tako beznačajan remeti tvoj život. Otkuda ti to? Ta mala mi nije ni do koljena. Onda je ignoriraj. Naravno. Probaj ignorirati neko ko ti se mota po kući, školi i stazi. Samo probaj. Dosta, Ambar. Ne možeš izgubiti pribranost zbog takve nebitne stvari. Moraš promišljati inteligentno. Monika! Upravo si, kumo. Oprosti. Da, gospođo Sharon? Ovdje je uniforma vaše kćeri. Puno hvala. Evo, odmah je nosim u njezinu sobu. Ali Lunica nije u svojoj sobi. Oprostite, gospođice, niste li skupa stigle? Ne. Ona je ostala roleti u roleru. Gdje? U Jam and Rolleru. Rolerskoj stazi. Što? Nije ti rekla? Moj dug jezik. Pardon.